Evo, dobar dan svima. Sveta Uskrs još jednim svim građanima i vam isto tako novinarima koji ste slavili. Mi ćemo početi odmah sa našom redovnom konferencijom za medije. Ja ću govoriti o dvije teme. Jedna je vezana za solarizaciju grada Zagreba, druga je vezana za određene unapređenje modela vezan za dodjelu kućica, odnosno davanja u zakup javnih površina za vrijeme Adventa. Što se tiče solarizacije grada Zagreba, kao što znate, prošle godine je Gradska skupština jednoglasno usvojila program sunčanih krova koji imamo za cilj u nekoliko godina da realizirati oko 50 MW sunčanih elektrana na cijelom području grada Zagreba. I ono što mi je posebice drago da mogu najaviti da je grad Zagreb na natječaju usvojio 7,5 milijuna kuna bespovratnih sredstava iz norveškog financijskog mehanizma upravo za program vezan sunčani krovovi grada Zagreba. Naime, još jednom, radi se 7,5 milijuna kuna bespovratnih sredstava i njime će se instalirati sunčanih elektrana kapaciteta preko 1,4 MW na zagrebačkom krovu. Tu očekujemo uskoro potpisivanje ugovora u sljedećih mjesec dana, nakon toga kreće provedba projekta. Još bi najavio, naravno, ovo su bespovratna sredstva, međutim idemo i u objedinjenu nabavu za sunčane elektrane na krovovima bazena Utrine, zatim Zetice i Jelkove, te dječji vrtić Trmsko, psihijatrijska bolnica Sveti Ivan, domove za starije Trešnjaka, 1 i 2, te na isto tako zgradi čistoće. Tako da evo, u svakom slučaju, ovo je samo dio nekih od aktivnosti gdje planiramo na oko 500 objekata u vlasništvu grada Zagreba i na 300 zgrada u vlasništvu Zagrebačkog holdinga instalirati solarne ćelije kako bi se grad Zagreb uhvatio korak sa solarizacijom europskih metropola i na taj način isto tako dao svoj doprinos razvoju obnovljivih izvora energije te isto tako smanjenju emisije stakleničkih plinova. To je inače projekt koji je prošao za bespovratna sredstva iz Norveškog fonda. Uz grad Zagreb su još partneri Zagrebački holding d.o.o. te Narodna regija, odnosno regionalna energetska agencija Sjeverne Zapadne Hrvatske s kojim u partnerstvu Zagreb je jedan od osnivača te agencije i radimo cijeli program sunčanih krovova. Rekao bi nešto isto tako i o Zagrebačkom adventu. Od početka ove godine smo radili evaluaciju prošlog adventa te radili pripreme za advent već za kraj ove godine kako bi on bio što bolji. U tom smislu znate da smo prošle godine isto tako jednoglasno uz podršku gradske skupštine promijenili model vezano za dodjeljivanje kućica i organizatore programa. Tada smo uveli model javnih dražbi za dodjelu kućica. Sada bi išli korak dalje i dalje će, kako bi ostao transparentan, model dodjeljivanja javnih površina za advent ostati model za određene lokacije javne dražbe, međutim za određene lokacije ćemo se odlučiti za jedan drugačiji model, a radi se naime o javnom natječaju gdje ćemo tražiti organizatore programa koji će se na taj javni natječaj javiti sa kulturnim programom, ali isto tako i programom vezanim uz ugostiteljsku ponudu. Imaće fiksne cijene za svaku lokaciju koja će biti dosta više u odnosu na cijene koje gradu treba platiti za korištenje javne površine u odnosu na 2019. godinu, a zatim će povjerenstvo na temelju kvalitete tog programa odabrati organizatora određene lokacije, primjerice pod Terenskog trga, i ti organizatori će onda zapravo ne samo imati obvezu da ponude i odrade ugostiteljsku ponudu koja je prijavljena na samom javnom natječaju, nego će isto tako imati obvezu da odrade do kraja cijeli kulturni program koji su prijavili, znači svih 30 dana koliko advent traje.